Pa evo, vjerojatno ste čuli izraz kad neko kaže samo nebo je granica. Obično se to kaže za nekoga koji, od kojeg se očekuje da će postići velike rezultate u svom radu, odnosno koji ulaže veliki trud da postigne te rezultate. Isto tako osobe koje su lišene slobode će reći on samo da mi je vidjet dio plavog neba. Odnosno, ne kaže se uzalud slobodan kao ptica. Dakle, kad pogledate sliku ovo iza mene, obično ta slika simbolizira nekakvu slobodu. Plavo nebo, bijeli oblaci i ptice koje slobodno lete kamo god to one žele. Međutim, cilj ovoga predstavljanja je da vidite da iza toga leži puno više nego što možete zapravo golim okom vidjeti. Ono što ste možda nekad isto tako vidjeli jest slika ova iza mene, da ne damo previše povoda teoretičarima zavire, pa da kažemo da su ovo kondenzacijski tragovi od aviona koji nastaju kondenziranjem vodene pare koja se kondenzira na niskim temperaturama, koje vladaju u gornjim slojima atmosfere, ali iz ove slike možemo vidjeti zapravo da na nebu, onom lijepom plavom nebu, postoji dosta velika aktivnost, odnosno preko ovih kondenzacijskih tragova možete vidjeti da nebom leti veliki broj aviona u svim smjerovima i da zapravo tamo vlada jako velika gužva. Bez obzira što se možda vama činilo da je ono lijepo, plavo i beskrajno. Ti zrakoplovi naravno lete slobodno, kao što bi neko mogao misliti, odnosno ne lete kao slobodno kao ptice, nego lete po točno utvrđenim koridorima, odnosno rutama. I ovdje možete vidjeti da su te, dakle, iznad Zagreba, odnosno sjeverne Hrvatske, kako izgledaju ti koridori koji su obavezni zrakoplovi letiti, odnosno baš kao i ceste na zemlji. Dakle, automobili koji se kreću cestama, tako i zrakoplovi, imaju jako složeni sustav, odnosno mrežu po kojima se smiju kretati. I isto kao i na zemlji, na nebu dolazi do velike, velike, velike gužve. Zato se cijeli zračni prostor nevidljivo parcijalizira na blokove ili komadi zračnog prostora u kojem vrijede posebna pravila, tako da se ona nekakva gruba podjela, kao što možete vidjeti ovdje iznad Europe, je da se iznad svake države nalazi jedan sektor zračnog prometa koji se onda još posebnim metodama sektorizacije dijeli i parcelira na puno, puno manjih sektora i za svaki taj sektor je jedna osoba na zemlji odgovorna. Dakle, sada u ovom vrlo kratkoj informaciji koju sam dao, ova slika koja je, ajmo reći, laička, možete, kad znate da je tu velika gužva, kad znate da puno aviona leti, na primjer, samo u jednom danu iznad Hrvatske, kad je sezona, odnosno preko ljeta, u jednom danu u Hrvatsku preleti oko 2500 aviona. Tako da je to veliki, veliki promet i ovo što izgleda nama jednostavno, zapravo kada pogledate kroz stručno oko, izgleda ovako. Dakle, ovo crveno su svi koridori, odnosno zračni putevi u Europi po kojima prometuju avioni. A ovo nešto plavkasto što vidite, to su zone, posebne zone regulacije letenja, odnosno zone u kojima se uvježbavaju manevri vojnih aviona. I ta gužva koja nastaje predstavlja danas veliki problem u zračnom prometu zato što dolazi do kašnjenja. A kašnjenja, jednu minuta kašnjenja jednu aviokompaniju košta između 70 i 200 eura, ovisno o tome sa kojim avionom operira. Tako da osoba koja riješi problem kašnjenja će uštediti ogromne novce nekoj aviokompaniji i vjerojatno će zbog toga biti nagrađena. Svaki onaj sektor koji sam rekao kontroliraju kontrolori zračnog prometa koji se nalaze bilo na tornju, bilo u centru kontrole letenja oblasnom, centru oblasne kontrole letenja, to je donji dio, i gledaju, dakle, u komunikaciji su sa zrakoplovima, daju im određene instrukcije, gledaju gdje je njihov položaj i na taj način razdvajaju zrakoplove kao
kako ne bi došlo do ugrožavanja sigurnosti letenja, odnosno kako ne bi došlo do sudara u tom velikom prometu koji vlada na nebu. Pa ovdje možete vidjeti pogled jednog kontrolora zračne plovidbe na njegovom radnom mjestu. Dakle, ova mreža zračnih puteva simbolizira Hrvatsku. Dakle, ove točke su neke točke posebnog interesa i ovi, dakle, ove naznake male koji stoje uz ove točkice, to su podaci o svakom zrakoplovu i oni se naravno kreću i kontrolor svojim uvježbanim okom vodi taj zrakoplov sigurno od ulazne točke u zračni prostor do izlazne točke iz tog zračnog prostora. Ono što na Fakultetu prometnih znanosti postoji jedan odsjek aeronautike koji se između ostalog bavi školovanjem kontrolora zračne plovidbe, odnosno kontrolora leta, ali i civilnih pilota i vojnih pilota. I to od 1992. godine, s tim da, kao što je kolega malo prije rekao, ono, kod nas se isto tako neki od ispita polaže u zraku. Dakle, nije u samoj učionici, nego jedan dio ispita je u suvježbi iz letenja koje se polažu tijekom samog letenja. Dakle, uz ovaj dio što imamo centar za kontrolu letenja, odnosno centar za školovanje kontrolora letenja, imamo i centar za školovanje pilota i zajedno sa vojskom, sa Ministarstvom obrane, surađujemo na školovanju vojnih pilota. Na našem zavodu, na Zavodu za aeronautiku, postoji nekoliko laboratorija. Jedan od tih je laboratorij za kontrolu zračne plovidbe koji ima kompletnu repliku one pozicije na kojoj će kontrolor sjesti jednom kad završi fakultet, odnosno kada završi osposobljavanje i kada dobi svoju licencu. Ono što bih htio naglasiti je da naša ta tri smjera, nakon diplome, odnosno tijekom školovanja do diplome, studenti stječu licencu koju izdaje Hrvatska agencija za civilno zrakoplovstvo, odnosno njih provjerava, znači Agenciju za civilno zrakoplovstvo, Europska agencija za sigurnost zračne plovidbe i na taj način ta licenca je priznata svugdje u Europi i to je dio našeg studijskog programa. Da, ono što sam rekao, dakle, na Fakultetu prometnih znanosti postoji tri odsjeka. Dakle, prvi je odsjek promet, drugi je inteligentni transport sustav i logistika i ovaj treći koji po broju upisanih studenata je najmanji, dakle 48 studenata po godini, je odsjek aeronautike. Također, još samo da naglasim, dakle, civilni piloti, vojni piloti i kontrolori letenja se školuju na odsjeku za aeronautiku, s tim da se odsjek sastoji od Zavoda za aeronautiku, gdje su svi ovi predmeti teorijski sadržaji, i imamo dva posebna centra koja su licencirana, posebno su licencirana za školovanje pilota, to je Hrvatsko zrakoplovno nastavno središte i centar posebno licenciran za školovanje kontrolora letenja, a to je Hrvatsko učilišno središte za kontrolu zračnog prometa ili HUSK. Što se tiče pilotskog dijela, raspolažemo, znači, hangarom na aerodromu Lučko sa 5 naših zrakoplova. U postupku smo nabave još 2 zrakoplova, zapravo to se više ne može zvati zrakoplov, nego to su leteći kompjuteri, dakle, sa tom opremom koju imaju u sebi. Imamo najmoderniji simulator letenja pomoću kojeg možemo simulirati 3 različita tipa, odnosno vrste aviona, zato da piloti dobe osjećaj kako je to letiti na sporim ili brzim avionima, što nije isto. Također za laboratorij za aerodinamiku, gdje postoji jedan školski podzvučni aerotunel na kojem se može prikazati zapravo način pomoću kojeg se stvara sila uzgona na krilu aviona i pomoću koje zapravo avion leti. Uz to, opremljeni smo, dakle, program se temelji na
i na e-učenju, što znači da ova praktična komponenta nama je jako, jako bitna. Studenti imaju isto tako praktične radove i na taj način mogu jedino usvojiti potrebna znanja, odnosno vještine, i dobiti onu pripadajuću razinu samostalnosti. Sve to troje zovemo kompetencije i evo, na taj način sa tim kompetencijama mogu, odnosno imaju mogućnost stjecanja odgovarajućih licenci kojih onda dobro pozicioniraju na tržištu rada. Evo, toliko ukratko o fakultetu, dijelu fakulteta koji se zove Fakultet pravnih znanosti, odnosno odsjek aeronautike. Još bih posebno naglasio da smo jako ponosni da se na našem fakultetu zajedno sa Hrvatskim ratnim zrakoplovstvom i sa Ministarstvom obrane školuju i vojni piloti, a vojni piloti koji se upisuju na naš fakultet preko posebnog natječaja koji organizira Ministarstvo obrane, šesti semestar svog studija, preddiplomskog studija, slušaju i polažu u 93. zrakoplovnoj bazi u Zadru, gdje lete na vojnim zrakoplovima i dobivaju ono osnovne kompetencije iz vojnog letenja. S obzirom da je, da sam započeo svoje izlaganje, predavanje na temu da li ste čuli da je nebo granica, za kraj bi samo dao vama koji ste došli jednu poruku. Ljudi, obrazujte se i nebo vam neće biti granica. Hvala lijepo.